Najdraža igra je košarka. Igra skrivača. Nogomet čak. Nogomet. Jamba. Najdraža igra mi je Sudoku. League of Legends. Poslutkamo se. Košarka. Badminton. Ne znam. Pohanu mislim. San. Sigurno neka štrudla. Francuski krumpir. Trganice sa kajmakom. Griz. Lazanje. Spavati. Ležajući. Spavajući. Volati, čitati knjige i družiti s prijateljima. Najviše se volim igrati s prijateljima. Najviše gejmanja. I sa svojom ženom. U prirodi. Volim biti u prirodi i volim svirati i pjevati. Kad sam bila mlada kod kuće. Kod kuće, šta si radila kod kuće? Svašta, imali smo i ovce pa sam čuvala Aha. imali smo stoke, imali smo svega. Kupati u bazenu. Kupanje. Mal nešto raditi, mal se kupati. Ići na Dunav se kupati. Spavanje. A ne znam, vjerojatno bi definitivno rekao čuvanje od sunca. Crtanje i slikanje. Slikanje umjetnosti. Hrvatski, ali jedino kad pričamo o književnim dijelima. Matematika i informatika. Matematika. Tjelesni. Telesni. Tjelesni. Najdraži predmet u školi, ko kaže da nije tjelesni odgoj bio, laže. Znači ja sam volio matematiku, imao sam dobre ocjene iz matematike i fizike, odlični predmeti, ali tjelesni uvijek bio vrhunac dana. Uvijek. Na igralištu. Od škole ili na igralištu. Na igralištu ili kod nekog doma. Na igralištu. U kvartu. Ispred svoje kuće. Na ulici. Na ulici. Ulica, igralište. Kao klinac u selu na stadionu. U centru. U centru grada gdje kasnije idemo na kupanje ili u shopping. Od uvijek želim raditi s djecom, biti učiteljica ili teta u vrtiću. Kada odrastem želim biti animator. I arhitekt. Životehničar. Oficir. Turistički vodič. A ne oficir. Inspektor. Pjevačica. Arheolog. Šnajderka. Ako mala sam htjela biti frizerka. Kad sam bila mala sam htjela biti učiteljica. Baka i djed su me naučili da je obitelj najvažnija i to put my seatbelt on. Baka i djed su me naučili da budem pravedan i pošten. Baka i djed su me naučili da trebam biti vrijedan i pošten čovjek. Voli svoje pošti tuđe. Povijesne priče i te stvari. Wisdom, mudrost. Da nismo svi isti, da treba svaku prihvat svoju priču, jel? I ono što on želi raditi, prihvatiti se toga i ne zanemarati se tuđe. Pa ne znam što mogu naučiti, ali sigurno mogu dobiti neki koristan savjet. Kroz neke igre. Kroz radionice i igre. Starije bih uključila u neke šetnje zanimljive jer onda ljudi puno pričaju i fora mi je slušati starije zato što imaju puno toga za reći, samo ih trebaš pustiti da pričaju. Da imaju prekidanje, da imaju puno za reći. Eto, da budu svoji, upravo to. Pa da se poštuju, da se slažu, da ne bude sva nasilja, da budu slobodniji, da budu pošteniji. Promjene. Bolje prilagođavanje na promjene neke ili tako nešto.